Spaljeni su si Marija, dragi gledatelji televizije Zaprešić, dragi vjernici. Danas, 25. prosinca, crkva slavi svetkovinu rođenja Isusova ili Božić. U našim crkvama slušat ćemo iz Evanđelja po Ivanu. U početku bijaše riječ i riječ bijaše u Boga i riječ bijaše Bog. Ona bijaše u početku u Boga. Sve postade po njoj i bez nje ne postade ništa. Svemu što postade u njoj bijaše život i život bijaše ljudima svjetlo i svjetlo u tami svijetli i tama ga ne obuze. Svjetlo istinsko koje prosvjetljuje svakog čovjeka dođe na svijet. Bijaše na svijetu i svijet po njemu posta. I svijet ga ne upozna. K svojima dođe i njegovi ga ne primiše. A onima koji ga primiše podade moć da postanu djeca Božija. Onima koji vjeruju u njegovo ime, koji su rođeni ne od krvi, ni od volje tjelesne, ni od volje muževlje, nego od Boga. I riječ tijelom postade i nastani se među nama. I vidje smo slavu njegovu, slavu koju ima kao jednorođenac od Oca, pun milosti i istine. Braćo i sestre, danas 2014. godine slavimo Isusov rođendan, po kojem cijelo vrijeme, cijela naša era, računanje vremena ima početak. Isus, Bog koji se utjelovio u ljudsko tijelo, došao među nas, ušatorio se među nama, nastanio se među nama ljudima, nije odabrao niti neku visoku grčku akademiju kako bi svoje novu mudrost ili Božju mudrost prenio velikim filozofima, učenjacima, niti odabrao neki veliki dvor moćnih kraljeva, nego za mjesto svoga rođenja odabrao priprostu malu štalicu. I Bog na ta mala vrata, kroz tu neznatnu štalicu, kroz taj neznatni Betlehem, želi ući u povijest svijeta i želi ući u povijest svakog od nas. Vidimo u svijetu ima sve više i više ratova, terorizma, nemira, pobuna. Iako se množe različite mirovne inicijative, iako sve više i više izdvajamo za UN, za NATO, za mirovne misije, vidimo da mira nema. Jer mir se ne može postići silom. Rat se ne može spriječiti novim ratom. Nego trebamo okrenuti drugu logiku i ići za Hristom, koji svoj mir donosi nenasiljem. Rađa se kao malo dijete i od nas traži ne da ga prihvatimo na silu, nego da ga prihvatimo kao dijete, dopustimo da u nama raste, kako bi nas preraslo i kako bi smo mi zapravo, kako bi on živio u nama i nadrasto nas, da ne živimo više mi, nego da živi on u nama. Braćo i sestre, svojim mislima želim vam ugodan, blagosloven i miran Božić.